U ovom videu pokazat ću ti kako naučiti sunožni prijenos u 5 koraka. Dakle, sunožni prijenos je jedan od osnovnih gimnastičkih elemenata i dosta je važan za dosta sprava, na primjer na ručama, na karikama je jako važan i naravno koristan. Iz njega se rade kasnije ostali elementi koji su vrlo korisni za snagu, a i sam prijenos je odlična vježba snage i pokazuje da imaš super snagu mišića, a čak i kukova. Nekakav nulti korak za učenje prienosa je bilo kakva snaga stomaka, dakle bilo kakve vježbe za snagu stomaka bit će korisne za učenje prienosa, tako da ovdje u ovom videu pogledaj neke vježbe koje će ti pomoći da ojačaš svoj stomak kako bi kasnije mogao lakše naučiti prijenos. A sad krećemo i s prvim korakom učenja prienosa. Prvi korak je podizanje nogu u sjedu. Dakle, ovdje imaju tri varijante, odnosno dvije varijante ove vježbe. Dakle, vježba koja će ojačati stomak i kukove i pripremite za kasnije držanje samog prienosa. Dakle, trebaš sjest normalno na pod, pružiti noge, spojiti i ruke staviti pored sebe i stvar je u tome da što dalje staviš ruke, to će biti teže napraviti ovu vježbu, a to je naravno i bolje jer što dalje staviš ruke, to ćeš imati više efekta i jače ćeš koristiti svoje mišiće, odnosno više ćeš jačati. Dakle, kad tako sjediš na podu, onda trebaš podizati noge, prvo možeš krenuti s jednom po jednom nogom, dakle podižeš nogu što više gore možeš prema glavi i tijelu. Dakle, podižeš prvo desnu nogu pa onda lijevu nogu. Kad to možeš napraviti jedno 5-6 puta bez nekih većih problema, dakle prvo to napravi nekoliko serija po par ponavljanja da vidiš koliko si jak u tome i kad dođeš do nekakve razine od 6-7 ponavljanja bez većih problema, onda probaj i ovu sunožnu varijantu, dakle to je druga varijanta da sjediš sunožno, ruke su isto naravno uz koljena i naravno dok radiš kako budeš napredovao možeš pomicati ruke sve dalje i dalje. Prvo kreni s rukama malo bliže i onda ih pomiči sve dalje i dalje. Dakle, sjedneš na pod i ovaj puta spojiš noge i jednostavno ih podižeš gore do glave, do tijela koliko god možeš. Isto tako kad možeš napraviti barem 6-7 ponavljanja bez nekih većih problema, to bi trebalo biti dovoljno da onda možeš kasnije prijeći na ovu iduću predvježbu. Naravno, sunožni prijenos možeš raditi na dva načina, jedan način je na podu, a drugi način je na ručama. Dakle, opet na ručama postoje dvije varijante, možeš raditi na malim ručicama koje su ovako na podu, doslovno na nižoj razini, ili na ručama normalnim na gimnastičkoj spravi. Dakle, sve zavisi kakve uvjete imaš i gdje možeš vježbati, ali to su te neke varijante za učenje prienosa. Druga predvježba, drugi korak u ovom učenju prienosa je podizanje na ruke. Dakle, ostaješ u istoj poziciji sjediti sunožno s pruženim nogama i ovaj put nećeš podizati noge, nego ćeš se podizati na ruke, odnosno podizat ćeš kukove. Dakle, sjediš tako pruženim i spojenim nogama, ruke stavi uz kukove i onda se probaj podići na ruke, naravno laktovi moraju biti pruženi i nagni se prema naprijed da se možeš malo podići, zadrži to jedno 2-3 sekunde i onda se spusti dole. Dakle, tu probaj napredovati do toga da možeš držati barem 5-6 sekundi i to će onda biti dovoljno da možeš prijeći dalje, ali ono što je važno kod ove vježbe je da ideš tu polako na ruke i da držiš pružene laktove i naravno da držiš angažirani i čvrst stomak. Naravno, čim se podigneš na ruke morat ćeš stisnuti stomak jer stomak je zapravo glavni dio tijela koji drži i omogućava prijenos, tako da stisni stomak i naravno pruži koljena da taj prijenos bude malo ljepši i elegantni. Za ovu treću predvježbu treba će ti ruče, dakle lakše je raditi na malim ručicama na podu ili naravno možeš to raditi na normalnim ručama na nekakvoj visini koja je malo niža nego prosječna. Dakle, treća predvježba je, treći korak je skvrčeni prijenos. Dakle, prijenos naravno se drži sa pruženim nogama, a sada za početak kao predvježbu radit ćeš skvrčeni prijenos. Dakle, držiš se normalno na rukama i onda digneš skvrčene noge i držiš tako prijenos. Naravno, ovo u početku može biti malo teže, zato drži sekundu, 2-3 koliko god možeš i pokušaj nekoliko puta, dakle napravi što više ponavljanja to bolje i ono što je važno je da opet fokusiraš se na to da imaš pružene ruke i koljena slobodno podigni što više i što bliže tijelu da ti bude lakše da skratiš polugu i drži kad budeš mogao držati jedno 10-ak sekundi bez nekakvih većih poteškoća,
onda bi to trebalo biti dovoljno da možeš držati prednost. Naravno, prije prednosa ostaje i četvrti korak, četvrta predvježba, a to je jedna vježbica koja će biti korisna i nekakva prijelazna između ovog kvrčenog prednosa i pravog običnog prednosa, a to je na izmjenično podizanje nogu. Dakle, ova vježba se radi na podu, idealno da imaš male ručice koje su malo povišene, višlje od poda i na njih ćeš staviti ruke, a noge će biti na podu i onda ćeš podizati, dakle podigneš prvo na primjer desnu nogu dok se držiš gore uspravno i onda mijenjaš noge, dakle podigneš desnu pa lijevu i tako na izmjenično mijenjaš noge i tu ćeš osjetiti dosta veliki angažman stomaka i mišića trbuha, a to je naravno ono što želimo jer tako ćeš jako dobro ojačati stomak, što će te kasnije dovesti do toga da možeš držati prednost. Dakle, ovo kad možeš napraviti jedno 15 sekundi bez nekih većih poteškoća, onda bi trebao biti spreman za sami peti korak, završni korak, a to je potpuni prednost. Naravno, prednost treba dosta vježbati i ove sve predvježbe će ti pomoći da držiš prednost i vjerujem da ako savladaš sve ove vježbe, ove korake prije samog potpunog prednosa, vjerujem da bi odmah kad pokušaš prednost trebao možeš držati barem nekoliko sekundi i onda naravno nema granica u samom prednosu jer jednostavno što više radiš, što više treniraš, to ćeš biti jači i više ćeš moći i dulje ćeš moći držati prednost. Dakle, drži prednost za početak koliko možeš 3, 4, 5 sekundi i onda napreduj polako, podiži i produljuj vrijeme. Dakle, držiš 5 serija u jednom treningu po 5 sekundi i onda povećavaš postepeno i onda ideš dokle god ti je volja. Naravno, prednost kao element postoji na ručama na primjer i na karikama i on se tu treba držati 2 sekunde kao i ostali elementi snage i izdržaj, dakle treba ga zadržati 2 sekunde, tako da što se tiče toga u vježbi je dosta 2 sekunde, naravno da bi ga mogao izvesti u vježbi i držati te 2 sekunde, moraš ga moći držati barem 10 sekundi, tako da jednostavno kažem polako, prvo prođi dobro ove sve korake, predvježbe i onda jednostavno vježbaj prednost što više da budeš što jači i uvijek se možeš vratiti na ove neke predvježbe koje će ti pomoći da još dodatno ojačaš stomak i onda jednostavno radiš koliko god tebi treba, koliko god želiš, što više to bolje i onda tu nema kraja i nema ograničenja u tome koliko god dugo možeš držati prednost. Naravno, mi smo se znali natjecati prije kad sam bio mlađi, dakle ko može duže držati prednost, tako da to je zaista i puno lakše učiti kad imaš nekog još u sebe i da se onda jednostavno nadmećeš s njim jer zapravo natječeš se prvo protiv samog sebe, ali još je zanimljivije kad se natječeš i protiv nekog drugog. Evo, to je bilo ukratko, koliko toliko kratko, kako naučiti prednost u 5 koraka. Ja se nadam da je ovo bilo korisno, napiši mi komentar koliko dugo ti možeš držati prednost, a kad naučiš prednost onda ovdje u ovom videu, kad video naravno bude objavljen i link će biti u opisu videa, pogledaj i nauči kako naučiti sunožni prednost jer to je element koji se radi kasnije iz prednosa, tako da pogledaj taj video kad naučiš prednost. Hvala ti što si pogledao ovaj video, vidimo se opet u sljedećem videu.